obitelji nestalih osoba. Evo nas danas u Vukovaru, obilježavajući Međunarodni dan nestalih osoba. Na poseban način danas naše misli i molitve su sa obiteljima koje traže svoje najmilije. Nažalost, još uvijek u Republici Hrvatskoj 1832 obitelji traže svoje članove. U potpunosti izostaje suradnja Srbije u dostavi saznanja i informacija o sudbini nestalih osoba. Potpuno je jasno da u arhivama u Srbiji postoje zapisi o tome gdje su posmrtni ostaci i gdje su nestale osobe. Naša učestala i kontinuirana traženja prema Srbiji, nažalost, nisu prouzročila učinkom, odnosno nismo dobili informacije o nestalim osobama. I zato i danas ovdje iz Vukovara i pozivam da se suoče sa činjenicom da su izvršili agresiju na Republiku Hrvatsku i da su počinili strašne zločine, pa neka danas otvore arhive i neka nam daju informaciju gdje su posmrtni ostaci nestalih osoba kako bismo mogli ubrzati taj proces.